se oko 300 te su efektnim performansom progovorili o situaciji u gradu. Iz Sinjska, Kristina Čirje. Točno u 5 do 12 brojni Siščani su poručili da opasni otpad u njihovom gradu i županiji nije dobrodošao. Ne, opasnom otpadu, Ne želimo smeća u gradu Sisku, mi želimo odrastati ovdje, želimo graditi svoju budućnost ovdje, a oni nas konstantno tjeraju van iz Siska. Korupcija je tu velika i to ne bi išlo sve popravilo. Kad bi to išlo sve popravilo, onda se 100% ne očišćava zrak, nema problema, stavite ga. Ali ovako mislim da ne. Organizatori su odlučili prosvjed započeti sa zalijepljenim ustima, čime su željeli ukazati na probleme koje su imali s gradom prilikom organizacije prosvjeda, jer im nisu, kažu, odobrili okupljanje u 5 do 12, nego i za 13 sati. Nisu na to pristali pa nisu imali pozornicu i razglas. Naša poruka je ovdje da mi kao građani imamo pravo sudjelovati u svim važnim pitanjima vezanim uz okoliš, uz naše zdravlje i uz mjesto gdje živimo. To nam je zajamčeno po Ustavu Republike Hrvatske. Političari ne mogu donositi odluke o tome mimo volje građana. I Sisačko gradsko vijeće je jednoglasno usvojilo zaključak protiv izdavanja građevinske i dozvole za gospodarenje otpadom tvrtki koja namjerava graditi pogon za obradu i zbrinjavanje opasnog i neopasnog otpada u naselju Pračko. Grad im je prodao zemljište. Oni bi ovdje trebali napraviti svoje postrojenje. Istirani su iz svog grada, Rijeke, i dolaze k nama u naš grad. Evo vidi se krov moje kuće, znači nekakvih 800 metara. Tu je osnovna škola područna Ivana Kukuljevića 750 metara. I to se nekim Siščanima nikako ne sviđa. Znamo da se ne poštuju zakoni, ne poštuju se propisi. Dakle, propisi postoje, dobri su, međutim ne poštuju se. A za sve to je odgovorna lokalna samouprava, koja to sve dozvoljava. Ali ne dozvoljava 2600 građana koji su potpisali peticiju. Priča o apsurdu na hrvatski način stiže nam iz Marušića.